se forram Ai, ona? Ja, ne ona. Скоро мислим да се разбере работа. Някои снимки са били светлики. Някои снимки са кладени светлики не беше. Късно не отиваше се снимки. Не знам какво се въдели ги не можеш, но ще видим почетата. Нещо. Това ти вона ме заслед. Bro! Para Messi! Bro! Що се дива? Това ли не игра, за да няма центриране? Играта е сега,
Wiele akcji. Среди мозък. Malo.
Браво. Ти мерак да гледаш, Изгледа. Ќе видим.
Dixi! Raširi, Jovače! Slaže, osvoli, slaže, ajde! Igraš, Orka! Vesta! Pa ja se javno kino kaj je najloša pri taj ekipi še reći? Odmah na to dole Napadi! Ne, vrtiš, onako, gledajte tukaj jedan zid potpore, treba se presi. Neće prošlo ovo nešto iskopati, ne, prestani se ga stoji, vam. Onamo si prošla. Tamo da bi on vrtiće ne bega. Skopajte da vrevo ono. Digaj! Bravo! Видели як ціл, там кажу. А? Так, все направо. Evo Messi! Скажи, kako ne Zašto? trebaš za nama uštetna veze. A? Kako vikam nama uštetna, možda bi trebaš ovo ne se vrati. Čuje izva. Ove stoji da ne restupi, ne? A? A nas je čuje. Prvo da mjesto je poslije.
Gradina. Hvala. Hvala. Propadnахме. Gdje se prta nikad, gdje se pozvao, tako je ono. Vidjeli vas? Kažem. Pacijenti. Ha? Bravo. Ali neka mi dali materijal, pa neka naprijevo sve nagleda. Pa neka dojde putu da Ajde, vidiš im neko. Samo kokoškata neka ide. Izvodi. Pani ima rabota. Ovdje ti si slobodan. Kako se baca svoj džavoj? Kako se kamiši čuli. Три минути.
Тридцать пять ли? Завершаем.